Dobio si 1 godinu i 4 mjeseca rengao. Dobio sam kaznu da sam udario obodve žene, a i za prevaru mog osiguravajućeg društva. Sud je zaključio da sam od osiguranja nezakonito dobio novac bez da sam imao pravo. Za sudjelovanje u pljački nisu me osudili. Kazna koja mi je bila dodijeljena vidio sam više kao moralnu, a i prestrogu. Bio sam osuđen da sam uvrijedio 2 obitelji. Moje boli i kazne koje sam zadobio i trpio kroz život nisu bile uzete u obzir. Sada, kad je prošlo mnogo godina, pada mi na misao da sam se bolje znao obraniti, eventualno sa sadržajem ove knjige, cijelo moje suđenje uzelo bi godine. Sada kad pišem o mome životu i tome što sam prošao, shvatim da mnogi moji argumenti nikada nisu izašli na vidjelo. Dobio sam kaznu i nastavio biti zatvoren. Tjedan dana kasnije prebacili su me na novu lokaciju. Jedno jutro došao je netko od osoblja po mene. Krenuli smo na izlet. Vodili su me u novi pritvor. Izvan sve ljudske slobode osjećao sam se pouzdano i da sam imao čovjeka pored mene kao moju podršku. Čovjek koji je došao pripadao je sad mojoj obitelji. Svi ti čuvari i čuvarice koji su ponekad otvarali moju ćeliju bili su moji tjelohranitelji, a i davali mi hranu. Sad smo bili na putu u Vrnamo, jedan manji grad, a ja sam dobio novi dom. Nakon sat vremena stigli smo u grad 60 km sjeverno udaljen od Vja. Pritvor je bio u maloj policijskoj postaji sa samo 3 ćelije u mracnom podrumu. Sve dane bio sam zatvoren i nije mi bilo dopušteno primati posjetu, a niti sam smio s kim razgovarati. Većinu vremena bio sam budan i sjedio na krevetu sa očima uperenim na gore, gledao u mali prozor. Jedino što sam vidio bilo je crkveno zvono koje je sjalo van moje mračne sobe. Zidovi su bili hladni sa jednostavnim betonskim podom ispod mene. Jednog je dana dobila teta Vasa posebno dopuštenje pa me posjetila. Ispekla je kolače i zamolila čuvare da ih unese. Dugo smo razgovarali, ali samo ona 2 sata koliko je dato zatvorenicima posjete. Od svega što sam ispričao bila je dirnuta. Na trenutak me tješila da se danas usudim vjerovati da je toga dana dijelila svu moju tugu. Prošlo je brzo 2 sata, a ja sam nastavio biti zatvoren. Taj sam dan odlučio uložiti žalbu presude. Kad sam pročitao sadržaj papira koje sam skupio i držao u ćeliji, samo sam razumio dio toga. Shvatio sam da su me po nekim točkama krivo osudili. Duša mi nije dala sve prihvatiti. Prijevaru osiguranja nisam mogao podnijeti. Svi jednostavni argumenti koje sam u presudi pronašao bili su samo tvrdnje bez ikakvih objašnjenja. Smatrao sam da su mi dali nerazumnu, a i veliku kaznu. Nekoliko mjeseci kasnije preselili su me u drugi grad i jedan malo veći pritvorski centar. Proljeće se približavalo ljetu i nebo se razvedrilo. Potpuno sam se navikao na život u pritvoru, a pritvor u Ingpingu je postao moj novi dom. Do novog suda čekao sam dugo, a sunce je sjalo sve više. Ponekad je osvjetlio moj mračni dom. Sa vrha zgrade vidio sam ljude kako su sjedili u travi pored jednog jezera. Jedan dan sam pogledao na dole i vidio mladu ženu kako je u društvu jednog muškarca sjedila na suncu. Sjedili su uz vodu sa malom košarom ispred sebe i pajlaj pivo. Tada sam i ja osjetio želju za nečim. Samo 1 tjedan kasnije došlo je vrijeme sa istom ceremonijom i još jedno bolno suđenje. Danas kad razmišljam o tom danu i kazni koju sam dobio, kajem se da sam se žalio. Tužitelj se nije zadovoljio mojom kaznom okružnog suda. Htio me više mučiti i da mi sud dodijeli strožiju kaznu. Imao je jedan dodatni dan žaliti se pa se i on žalio. Od odvjetnika sam saznao da se i on žalio na moju oslobađajuću presudu Kitove pljačke. Da povučem žalbu bilo je prekasno i riskirao sam dobiti strožiju kaznu ako me sude za Kitov zločin. Sad sam vidio ponovo slike porotnika koje ću sresti na većem sudu. Vidio sam 6 ljutitih staraca koji su sjedili ispred mene. Prošlo je nekoliko mjeseci i vrijeme je došlo za još jedan novi sud. Osoblje pritvora pobrinulo se za mene. Obukao sam civilnu odjeću i lisice su mi stavili na ruke. Poslije su me odveli u auto koji je bio već parkiran vani.
Taj dan im se žurilo i auto se otkotrljao. Ubrzo smo stigli. Prije što se auto uvukao pozadi jedne stare zgrade, vidio sam ljude okupljene vani. Čekali su da sve počne. Sa prednje strane na balkonu stajao je tužilac i razgovarao sa mojim odvjetnikom. Dobro su se zabavljali, a mene je čekao žalostan dan. Čekalo me kao prošli put sakačem pričat o životu. Suđenje je počelo, ali se odjednom na zahtjev moga odvjetnika prekinulo. Zatražio je pauzu razgovarati sa menom. Nisam imao pojma što je želio, a onda su nas zaključali u jednu sobu. Nisam ni uspio sjesti prije što me odvjetnik pokušao natjerati priznat sudjelovanje u Kitovom zločinu. To me naljutilo, a on je nastavio tvrditi da ću biti osuđen za pljačku. Rekao je: Željko, ako priznaš, dobit ćeš blažiju kaznu. Nisam se sabrao, a u hodniku je zazvonilo da svi uđu. U sudnici je bilo sve isto. Već sa ulaza zatekao sam ozbiljan pogled suca koji me gledao. A onda je pogledao tužioca i pitao: Možemo nastaviti. Nakon odobrenja, nastavio je govoriti. Rengal, želim te nešto pitati. Prvo je ušutio, pa nastavio govoriti. Rengal, jesi vidio oružje koje je Kito donio u tvoj dom? Sjedio sam šut, a onda sam progovorio. Da, jesam. Ništa čudno nisam u tome vidio što je pitao. Više pitanja nije postavljao i sve je opet utihnulo. Nekoliko sekundi kasnije nastavio je pitati. Jesi li bio Rengal uključen u pljačku? Buljio je u mene ravno, pa sam odgovorio. Da, jesam. Sjetio sam se riječi moga odvjetnika, a i bio sam izmoren od svega, pa sam ponudio sve tim ljudima što su tražili od mene. A onda sam osjetio psihičku bol jer su me prisilili reći stvari protiv svoje volje. Nastavio sam šut sjediti, a oči porotnika gledale su u mene. Shvatio sam da će mi se ovaj put suditi oštro i oštrije. Shvatio sam da to moje izmišljeno priznanje mi neće dodijeliti blažu kaznu. Kad je ispitivanje završilo sa menom, sudnica je utihnula, a tužitelj je nastavio ispitivati Kitu. Prvo ga je pitao što je on o svemu tome mislio, a onda da li sam ja na koji način bio umiješan u pljačku. Kad ga je ispitivao, sjedio je sa glavom nagnut prema stolu. Opet je u sudnici utihnulo i nitko od publike nije se pomaknuo sa mjesta. Posljednje što je tužitelj zatražio od Kita da potvrdi da sam ja znao njegov plan pljačke. Taj dan nisam mogao prepoznati Kita. Bio je hladan, bez emocija i razmišljanja. Pokušavao je odvratiti vlastitu odgovornost na nekog. Danas se slažem sa tim da sam znao da je išao negdje počiniti zločin, ali se i sjećam riječi kad sam mu rekao da neću sudjelovati u bilo kakvom zločinu. Sjećam se i dio drugih stvari kada sam mu davao savjet kako da si omogući novi i bolji život, a ne taj kao prije. Sjećam se i kad sam ga savjetovao ne razmišljati o zločinu. Slika njegove torbe oblikuje se pred menom. I Janet je ispričala svoju verziju od svega. Rekla je da je vidjela oružje, a onda mi se ukazala slika kad je izashala iz sobe i okrenula se nazad. Brzo je prestala pričati, a ja nisam očekivao ništa što će me podržati. Janetin dobar opis oružja danas me tjera na misao. Dobro je opisala oružje, ali mora da joj je časopis kojega je čuvala pomogao ga bolje opiše. Vidjela je sliku u lokalnim novinama našeg grada na naslovnoj stranici. To što je ispričala bilo je dovoljno i potpuno odlučno da ja sada budem osuđen i za sudjelovanje u Kitovom zločinu. Suđenje je prošlo, a ja sam ustanovio da mnogo od stvari nisu bile riješene do kraja. Mnogo toga bilo je gurnuto na stranu i nikad nije izašlo na vidjelo. Bez obzira što sam rekao, nijedna od mojih riječi nije bila vrednovana. Sud je bio potpuno usredotočen na ono što su drugi rekli. Na kraju su me odveli do kombija i vratili u pritvor. U ćeliji mi se više od toga razbistrilo. Upitao sam se, nije čuvar parkirališta bio nepristojan kad je sjedio kao porotnik jer smo onja nedavno imali vlastito suđenje? Pomislio sam, da je na okružnom sudu saslušanje prošlo kako treba, možda se ne bih morao žaliti. Pomislio sam, koliko je teško nekom opisati oružje, kad ga prvo vidi kući, a zatim u novinama.
I da Janet nije vidjela oružje, ipak bi ga mogla upisati na temelju šarene slike u časopisu. Poslije suđenja moja je tjeskoba isplivala na površinu. Najviše sam bio ljut da sam priznao Kitov zločin. 3 tjedna kasnije duša me natjerala žalit se ponovo. Iako sam se osjećao nemogućan, nadao sam se dobiti novo suđenje. Bez obzira što sam ovaj put napisao, više nisam bio vjerodostojan. U odgovoru koji je ubrzo stigao objašnjeno je da se nisu nikakve nove okolnosti pojavile koje bi mogle promijeniti sliku događaja. Već prvi dan kada su me pred gradskim hotelu zaustavili, došle su na vidjelo neke stvari o Kitovom zločinu. Istraga koja je započela pokazala je da je jedan od mojih susjeda vozio Kitu u pljačku. 3 dana nakon što su me zatvorili, Kito je priznao zločin i imenovao čovjeka koji je živio na ulazu prije moga. To je bio razlog da su me pustili. Susjeda su držali u pritvoru nekoliko dana, ali ga nikad nisu osudili ni za kakav zločin. U istrazi koju mi je policija dala čitat, susjed je rekao da nije znao kamo je te večeri vozio Kita. Tvrdio je čvrsto da mu je Kito naredio vozit u Alvestu. U svoj toj njegovoj glupoj priči objasnio je da ga je Kito zamolio stati na pola puta i na rubu šume. Rekao je da je Kito izašao i nestao bez traga. A onda je rekao da se Kito vratio sa jednom crnom vrećom za smeće noseći u rukama. Vreću je bacio u stražni dio auta i tek kad su stigli vidio je nešto što se isticalo iz vreće pa ga je izbacio. Policiji je njegova čudna priča bila više vjerodostojna. Iz svega što sam doživio, danas mogu samo konstatirati da nikada nisam bio voljen od strane policije, bez obzira što sam govorio i pričao. Sada kad je sve bilo gotovo, zatvorili su me u isti pritvor u Ingpingu. Jednog ranog jutra došao je jedan od osoblja i otvorio moju ćeliju. Pogledao sam čovjeka ispred mene, a on je podigao ruku sa 5 ispruženih prstiju. U svoj neizvjesnosti pomislio sam, dobio sam blažu kaznu. Nastavio je stajati van mojih vrata sa 5 ispruženih prstiju. Ni u najluđoj mašti nisam mogao zamisliti, osim da mi je kazna bila smanjena na 5 mjeseci. A onda je šapnuo. 5 godina. Bio sam zatečen bez da sam imao vremena reagirati. Ništa mi nije od toga bilo jasno i sav sam potonuo. Tijelo mi se treslo pa sam se pitao, što se dogodilo? U stomaku mi je i ono malo hrane kuhalo i morao sam izaći povratit, ali su vrata bila zatvorena. Pozvonio sam iznutra sav izbezumljen i novi stražar je otvorio ćeliju. Zamolio sam da odem na WC. Unatoč mučnini i velikom šoku, ništa nisam mogao izbaciti želuca. Minute su prošle, a čuvar je otvorio vrata. Na putu do moje ćelije ugledao sam komad papira na vratima i pročitao. Samo kumla. A onda me uhvatilo ludilo, ali su već vrata bila zatvorena i zaključana. Još više me uhvatilo panike, duša proganjala, pa sam ponovno zazvonio na vrata. Kad niko nije došao, viknuo sam na zvučnik u ćeliji. Mogu nazvati odvjetnika? Hoću ponesti žalbu. U ćeliji je zavladala potpuna tišina. Nekoliko minuta kasnije došao je čuvar. Dao mi je zvati odvjetnika, ali sam sada samo uspio doći do njegove tajnice. Shvatio sam da mu više ne trebam. Još nekoliko mjeseci nastavio sam biti zatvoren i sjedio na krevetu. Jedan dan došao je jedan od osoblja i otvorio vrata, pa sam ga pitao da li mogu zamijeniti moje švedsko državljanstvo za blažiju kaznu. Sad je kasno, Rengal, rekao je i brzo zatvorio. Vrijeme je sporo prolazilo i mjesec studen je stigao. Bio je to jedan od mojih najhladnijih mjeseci u životu. Sada sam bio prisiljen proći kroz mnogo takvih. Prvo sam se morao psihički pripremiti za nešto novo i teško. Za kumlu sam samo čuo. Svaki put kad sam pomislio gdje idem, tijelo mi se treslo. Došlo je i novo jutro i vrata su se opet otvorila. Jedan čuvar je rekao da kombi dolazi po mene. Spremi se, Rengal, rekao je. Sad smo išli u pravi zatvor.
Nakon par jednostavnih šnita kruha i 2 tanke šnite točkaste kobasice, došlo je vrijeme za polazak. Čekala me normalna i ista procedura, koju sam već naučio. Sat kasnije sjedio sam u kombiju i na putu u još jednu novu avanturu. Auto je napustio Ingping, ali smo brzo stali. Pokupili smo još jednog zatvorenika, a ja sam dobio prijatelja i društvo. Tijekom putovanja saznao sam kamo smo išli i da nas je čekala nova stanica Stockholm. Nekoliko sati kasnije smo stigli, a prijatelj i ja smo se rastali. Mene su uveli u sivu policijsku zgradu. Popeli smo se mnogo katova na gore i ćelija je već bila pripremljena. Sve je bilo potpuno drugačije od svih ćelija u kojima sam dotad proveo noći. Iznutra je bilo otrcano, zapušteno sve, a zidovi prekriveni raznim imenima. Među svima, našao sam i ona koja su me podsjetili na moje korijene. Sutradan je nastavilo moje putovanje prema nečim novim i potpuno nepoznatim. Te noći sam puno spavao. Pijana mladež koju je policija tijekom noći zatvorila vrištali su u hodniku. I izvjesnost što me čekalo kad stignem nije mi dalo spavati. Doručak je bio gotov, pa je neko od kriminalnog osoblja došao. Prijatelj sa kojime sam putovao je nestao. Put je bio dug, pa sam se pitao kada će to putovanje završiti. Sada sam sjedio u autu straga sa više mjesta. Veći dio puta gledao sam van. Želio sam uhvatiti sve izgubljene slike društva i ono što sam ubrzo bio prisiljen zaboraviti. Nakon još nekoliko dugih sati i to naše putovanje je završilo. Auto je stao, a ja sam otkrio dugačak visok zid koji se protezao iza jednog brda. Bio je toliko dugačak da ga nijedno oko nije moglo dosegnuti. Iako se auto nastavio još neko vrijeme kotrljati, zid mi nije izlazio iz vida. Pratio me cijelim putem. A onda smo pred dvojim metalnim masivnim vratima ponovno stali. Neko vrijeme smo stajali i čekali zeleno svjetlo i kad su se vrata otvorila pomislio sam, tu unutra ne može biti ljudskog života. Kombi je krenuo i vrata su se polako zatvarala u obliku škara. Kratko nakon toga je izašao jedan od stražara i otvorio moja vrata. Sada me čuvao još više i uveo u zgradu. Tip pokraj mene brzo je pronašao gdje smo morali ići, pa sam pomislio, mora da je i prije hodao istim putem. Uzeli smo spiralne stepenice i sišli u podrum. Soba u koju smo ušli bila je puna zatvorskog osoblja koji su me čekali. Spremili su se i čekali novog gosta. Netko mi je naredio skinit se gol i da mu dam sve što sam imao. Bio sam uplašen i zbunjen, pa sam mu dao jednostavnu plastičnu vrećicu sa nekoliko toaletnih potrepština koje sam u pritvoru skupio tijekom vremena. Kad sam potpuno gol, razodjeven pred ljudima stajao, osjetio sam sram koji me obuzeo. Starci i starice su stajali i buljili u mene. Stajali su sretnih očiju, samo par metara ispred mene. U svim tim neugodnostima pokušavao sam se sakriti iza običnog ručnika kojeg mi je jedan od čuvara dao. A onda je ušao u prostoriju jedan od zatvorenika jer je bio na putu negdje. Čuvar me upozorio da ne razgovaram sa osobom koju sam poznao. Pozdravili smo se sa jednostavnim klimanjem glave, ali me čuvar sa lijeve strane ponovno upozorio da ne razgovaram sa njim. Zatvorenik je nestao, a mene je čekao jednostavni zdravstveni pregled. Sve je bilo gotovo, pa sam morao izaći iz sobe. Presvukao sam se u zelenu zatvorsku odjeću da sam cijeli blistao u sivo-zeleno. Prijevozno osoblje je nestalo. Vreću prepuna odjećom koju sam dobio prebacio sam preko jedan od ramena i rečeno mi je da prođem kroz tunel kojega sam vidio ispred sebe. Tunel je bio dug, pa sam ponekad stao. Čitao sam upute postavljene ispred mene. Vreća mi je opteretila ruku i robe je bilo za 2 sljedeća tjedna. A onda su se stvorile nove misli u meni.